Halo velečasni! Naši svećenici odgovaraju na pitanja iz svakodnevnog vjerničkog života i prije nego ih postavite. Petkom u 8:10. Može, dakako da evo svaka neka psihička oboljenja trebamo evo nekako paralelno liječiti, dakle obratiti se liječniku, ali isto tako kao vjernici obratiti se evo i dragome Bogu. Dakle, anksioznost je neki poremećaj gdje se osjeća neka velika nelagoda ili opća napetost, zabrinutost, neki veliki stres, panika, a često puta je to iracionalnog temelja. Pa evo baš pripremajući se malo pronašao sam jednu molitvu koju se evo može moliti. Dragi Bože, molim te daj mi duševni mir i smiri moje uznemireno srce. Duša mi je kao uzburkano more. Čini se da ne mogu pronaći ravnotežu, pa se stalno spotičem i brinem. Daj mi snagu i jasnoću uma da pronađem svoju svrhu i krenem putem koji si mi ti zacrtao. Vjerujem u tebe, trojedinom Bogu, i znam da ćeš izliječiti ovaj stres. Baš kao što sunce izlazi svaki dan iz tamne noći, molim te, donesi mi mir i blaženstvo Božjim svjetlom. Evo danas slavimo svetkovinu srca Isusova. Isus za sebe kaže: dođite k meni svi vi izmoreni i opterećeni i ja ću vas odmoriti. Evo, svatko tko je opterećen, umoran različitim bolestima ili pritisnut različitim stresovima i nelagodama, u srcu Isusovu može pronaći svoj mir, olakšanje, a prije svega evo, može naći i oproštenje svojih grijeha, što je jako važno, i mir našega srca najčešće proizlazi iz dobre ispovjedi kad se pomirimo s Bogom i kad se pomirimo s čovjekom, jer se onda stvara u našem srcu prostor za djelovanje Božje milosti i onda nam Bog evo i liječi naše rane i daje nam snagu da možemo dalje nastaviti na životni hod.